Ovo je malo stariji model Philipsovoga osisivača, model Turbo Max 280, snage 1300 W, ali još uvijek je u funkciji. Sa njim se dobije ovo crijevo na koje se može nataknuti odmah direktno mali nastavak sa uskim grlom, veliki nastavak sa plosnatim grlom, zgodan za osisavanje ravnih ploha, podova i ostalog. Ovo je više onako za kantune. I ako nam je potrebno dužine, imamo dvije ove cijevi koje se ubodu jedna u drugu i onda ovdje. Tako da ima kombinacija dosta, čak je postao jedan srednje veličine, odnosno širine nastavak koji stavio ovdje, toga sam izgubio. Ajmo sad pogledati kako je raditi sa njim. Na desnoj strani se nalazi ovaj simbol sa utikačem, to znači da je unutra kabel, pa da samo izvučemo vanka koliko ga treba, pridržavajući jednom rukom usisivač. Kad se vraća natrag, samo se pricne i vuče se sam. Ovo je tipka za paljenje i regulaciju snage kojom će vući. Međutim, kod mene se pokvarila, pa kad se okrene, bez obzira na koji je broj, radi na maksimum. Tako je podešeno jer smo zaobišli potenciometar. Može se koristiti i nositi za ručku dok se radi, a može se i potrljati na ovim svojim kotačima, što je isto jako praktično. I sad dolazimo do situacije da nam se napunila vrećica koju treba ili isprazniti ili zamijeniti novom. Proizvođač kaže da se koriste samo originalne Sydney vrećice, a ja na raspolaganju imam nešto drugo. To su naime ove od Philipsa. I oznaka za ovu vrećicu, odnosno šifra je FC8021 iz Švedske. Dobro, ona će biti tu spremna da se iskoristi ako treba. A idemo prvo otvoriti ovaj osisivač, pa vidjeti kako doći do same vrećice. Ovdje na početku se nalazi jedan dugmić koji kad se pritisne omogućuje da se podigne ovaj poklopac uzbrdo i ukaže se vrećica koja je ovako na prvu dobro popunjena, jako teška. E sad, ovdje ima jedan mehanizam plastični u koji ona nasjeda i gdje se izvuče sve zajedno. Znači malo se pogurne prstom prema unutra i onda sve skupa ide u vis. Evo, hvatam ovdje ovaj komad kartona, malo teže to ide, uspjet ćemo. Ipak će mi trebati dvije ruke pa ću prvo s desnom. Aha, znači ovako, ovo smo odmakli od grla i sad možemo potezati ovaj komad. Jer kad je nategnut vam, ovaj okrugli dio nasjeda na drugi cijevasti dio. Evo ga, vadimo je vani. Znači, ovako to izgleda. Ima ovdje skoro kil žive vage. E sad, uzimamo drugu istu takvu vrećicu. I stavljamo je u ovaj ovdje utor. Znači, papirnati kartonski dio je ušao unutra. Malo ćemo opet ovo odmaknuti, tako da ovaj središnji dio sjedne i uđe dolje. Evo ga, sjeo je. I to nije dovoljno, već treba ovo približiti skroz ovamo. Znači, strelice označavaju kad se vadi prema unutra, kad se zatvara, gura se prema vani. Kad se to ne bi desilo, radio bi svom forcom, ali ne bi ništa osisivao. Evo ga, ovo je u biti sad spremno za upotrebu, a prije nego krenemo s upotrebom, zatvorit ćemo poklopac. I postoji još jedan detalj koji valja s vremena na vrijeme pogledati, provjeriti i promijeniti u potrebi. Ovaj poklopac od traga se da skinuti, iza njega će se ukazati od vate isto kao nekakav filter, odnosno brana. Polako ćemo i to otvoriti. Evo ga. I ovo što vidimo, ovdje se isto s vremenom nakupi
poljavštine, međutim jednostavno je za zamijeniti, znači izvadi se i uzmemo komad istog takvog materijala. Ja obično koristim filter od kuhinske nape koji je manje više iste dimenzije, a ima istu svrhu. Ovo naime sprečava prašinu da je vakuum, odnosno sva ona snaga ne izbaci opet nazad u prostoriju. Pa kad se ovako zacrni, iako ovo još nije ni blizu onoga što zna biti, zamijeni se, vrati se natrag i onda se opet bezbrižno koristi. Ću namjestiti da sjedne malo bolje. Ali sa... ovako. Ovako. Stavili smo ga tu i spreman je za upotrebu. Idemo jedan kratki test napraviti. Uključujemo ga u struju. Ušao je, palimo ga. E sad, pošto sam spomenuo mijenjanje ovoga filtera, morat ćemo to i da napravimo. Sad trebaju obe ruke. Imamo spreman zamjenski materijal. Stavit ćemo znači originalni ćemo samo staviti na jedno mjesto ovako ovdje. I onda ćemo škarama otkinuti viškove da dobijemo potrebnu dužinu. Pa krenimo sa ove strane. Hop. Evo ovako nekako. Još malo dolje. Dobar. Ok. A vidi što se tiče ove strane. Ovako. Okay. Vidjeti što se tiče ovog dijela. Ja sam malo otišao u stranu, ne mora to biti u milimetar točno, ali poželjno bi što precizniji. Okay. Sad ćemo ovdje finese malo napraviti da ovo bude što preciznije. Skidam ovaj ovdje džir. Tako. I skidam ovaj višak koji je sa strane. Tako. I sad ćemo stari komad baciti, a novi staviti ovdje na za to predviđeno mjesto. Sjeo je odlično. Jako dobro. I idemo sad to ubaciti na trag. Probajmo još jedan put, da vidimo kako vuče. I kad smo tu, znači još jedna demonstracija kako možemo iskoristiti ove nastavke, širi kraj na cijev. I to je tu. Možemo produžiti čak još jedno ako treba. To je tu i stavimo ovaj plosnati, to je tu. Ova vrećica nije toliko skupa, oko neki 5-6 eura košta. Međutim, neki žele uštediti kod
promjene vrećice, pa mogu napraviti sljedeće. Istresti ovo iznutra u nekakvu posudu. Ovako. Jako prašnjavi zeznat posao. I uvijek će biti krupni komadat koji ne daje da se to istrese, pa se mogu poslužiti pincetom. I onda uz njenu pomoć malo pomalo sve to isprazniti, malo treskati, dokle god ispada je dobro, kad prestane uhvati ove komadiće koji sprječavaju izlaz materijalu. I nakon par minuta poslaće dobiti opet vrećicu koja je spremna za upotrebu. Ja nemam baš taj običaj to raditi, ali evo čisto da pokažem kao mogućnost za one koji se žele prihvatiti toga. I kad se isprazni, ona će biti jednako funkcionalna dokle god je zdrava, neoštećena sa strane. Pripasti na kraju posla da se sa ovim pincetom neoštete dijelovi. Ali ova služa svoje, ova ide hop. Na otpad.